Sanitat ne prestaje iznenađivati. Bez prethodne obavijesti udarili su na džep građana. Naime, digli su cijenu parkinga ispred donjeg ulaza u robnu kuću Srž na Vrtoglavih 20 kuna po satu. Zanimljivo je kako za parkiranje svog automobila na gornjem ulazu u robnu kuću i dalje morate izdvojiti samo 5 kuna po satu, jer kako po društvenim mrežama pišu razljučeni sugrađani, Sanitat za sada u taj dio još uvijek nije upetljao prste. Na terenu smo provjerili kako sugrađani gledaju na novo, nenajavljeno povećanje cijene. 20 kuna za sat vremena platiti je previše. Gledajući na obzir druge gradove i cijene parkinga, mislim da bi parking u gradu trebao na Pilama i poviše starog grada imati istu cijenu kao što je u Gružu, na Medarevu, Lapadu i Vojnoviću. Jes, ogromna razlika. To je slobodno formiranje tržišta cijene i tako. Nema se to izbora. Mogu oni staviti kako hoće. A ovo parking, što ovo sad plaćaju, bio 5 ili 10, 20 kuna, sad je sva to ko je vlasnik. Kako nije normalno, 20 i koliko ono? 20. A puno je to. Ovo je sve nenormalno. Ne zna se ovdje niko pije, niko plaća. Jel to je dobro rekao, sve ovo je ruda kuće. Ovdje mi pametali kako ovo je sve ili ovako ili onako, skupoće su užasno za pošiljic. Stvarno je skupo više, nisi normalno, ali ne znaš šta će. Stvarno je normalno, stvarno on je uvijek bio najskupiji i ostaje najskupiji, ne može se tu nikako promijeniti, ja mislim. Ipak postoji i mali broj onih koji povećanje cijene parkinga ne smatraju drastičnim. Ko može, taj će platiti, ko ne može, taj nek prošeta ili na kraju krajeva 12 kuna je autobusna karta, uzet će autobus. Mislim da još gore samo kratko 5 kuna jer imamo u blizini poslovni prostor pa sam upućena u to da će baš ovih dana i gore parking ići na 10 kuna. Mislim jedino da je Sanitat možda trebao unaprijed najaviti to poskupljenje skupa sa gradom Dubrovnikom. No, nije ovo jedina rupa po pitanju rada Sanitata. Guljelmović ističe kako je puno veći problem nedostatak sluha za građane koji ne žive u centru. Meni osobno što se tiče Sanitata puno veći problem u gradu Dubrovniku je što stanovnici Župe i Konavala i Slanog, amo reći, Dubrovačkog primorja, nemaju prava na povlaštenu automobilsku mjesečnu naknadu, znači na mjesečnu kartu, ko što imaju građani grada Dubrovnika, a svi ti ljudi su zaposleni u gradu Dubrovniku i doprinose ovome gradu. A cijelu priču je na svom Facebook profilu prokomentirao i gradonačelnik Mato Franković, kojem se nije svidjelo negodovanje građana pa se u podužem statusu osvrnuo na besplatni parking za sve sugrađane koji su se uputili na Grušku placu. Pitam se je li itko promislio kako je upravo ova gradska uprava još od 2018. osigurala svim korisnicima Gruške place pravo na besplatan sat parkinga na parkiralištu Luke Dubrovnik svakim radnim danom u radno vrijeme tržnice, odnosno od ponedjeljka do subote do 13 sati. Franković podsjeća kako sugrađani imaju i mogućnost kupnje mjesečne ili godišnje pretplate ukoliko im je određena cijena parkinga i dalje visoka. Uz navedenu mogućnost, 5 metara dalje, odnosno nasuprot parkinga robne kuće Srđ, nalaze se ulična parking mjesta, gdje za 60 kuna mjesečno preko PPK, povlaštene karte za građane, možete parkirati jednako kao i bilo gdje u gradu. Uz sve to, otprilike 200 metara dalje od place nalazi se parking Radeljević, gdje se također za 60 kuna mjesečno može parkirati s PPK kartom. Franković ističe kako parking ispred robne kuće Srđ ima 44 parkirna mjesta, te kako Sanitat za njega plaća mjesečni najam u visini 33 tisuće kuna. Možda bi se pojedincima trebalo omogućiti parkiranje na sred place, naravno gratis, kako bi ih u potpunosti usrećili ili im ni to ne bi bilo dovoljno. Zbog čega je točno cijena parkinga skočila preko noći, pokušali smo doznati od direktorice ove tvrtke, Klaudije Barčot. Međutim, do zaključenja priloga nije odgovarala na naše pozive.